Dobar dan, poštovani gledatelji, poštovane gledateljice. Danas je s nama gospođa Monika Melnjak, uvažena psihologinja na području grada Varaždina i ona će nam danas pričati o e, mladinačkoj i općenito delikvenciji ljudskih bića i isto tako o nedavnim kriminalnim radnjama koje su se odvile na području grada Varaždina. gospođo Melnjak, recite nam nešto o sebi. E, dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, ja sam psihologinja Melnjak, radim trenutno u Centru za mentalno zdravlje MBM. Prije sam radila u općoj bolnici Varaždin, tri godine na odjelima za pedijatriju i psihijatriju. Osim toga, radila sam kao stručni suradnik u Dječjem vrtiću, u poliklinici Adarti, u društvu psihologa Varaždin gdje sam bila i do predsjednica, te sam bila asistentica profesorici Andrej Brajšiš-Ganec na Sveučilištu Sjever. Lijepo. Dajte, recite nam, što određuje čovjeka? Je li individuum sam sebi dovoljan ili su i neki vanjski faktori tu uključeni? E, pa čovjek naravno živi u sinergiji sa društvom. Čim se rodi, njemu je potrebna ljubav i podrška koju mu pružaju roditelji, ali isto tako potrebno mu je i uvažavanje i pripadnost društvu. Tako da čovjek nikad ne može biti sam za sebe. A što se zapravo dogodi kada se ne uspostavi ta povezanost društvom? Kako to utječe na čovjeka? E, pa gledajte, e, u principu ako dolazi do neke devijacije, dolazi u, u samom kod rođenja, znači gdje se može e, pojaviti psihopatska ličnost ili sociopatska ličnost. Pri čemu onda osoba nema baš sposobnost empatije razvijenu, niti kap emocionalne kapacitete. E, ukoliko se ne poveže kasnije sa društvom, mogu biti određene posljedice, ali sve ovisi o specifičnom slučaju, s obzirom da smo mi e, veoma kompleksne ličnosti. Lijepo. Hrvatska je e, u općenitom smislu dosta ideološki ravnocrtna i ravnopravna država u kojoj stvarne društvene mijene su vrlo spore i vrlo krute i nisu baš nekako elastične. Stoga e, Zašto je društvo uopće postaje takvo i vidimo zapravo u našem mladenačkom društvu sve veće buđenje alternativnih ideja, bilo to s političkog ili kulturoškog gledišta. Zašto je to tako? Pa ja bih rekla da je to nešto što je običajeno i normalno i potrebno. E, to se događa od uvijek i događat će se da mladi propitkuju, da imaju neke nove ideje, neka drugačija rješenja, zapravo usudila bi se to nazvati evolucijom. Da, da toga nema, mi bi dan danas vatru dobivali kresanjem kamena ili možda neka povijesno, povijesno bliži primjer, žene i dalje ne bi imale pravo glasa, a jedini posao gdje bi radile bi bio u kuhinji. Propitkivanja se događaju kod mladih u toj adolescentnoj dobi poneviše jer je upravo to razvojna faza kod današnjeg modernog čovjeka kad su nam potencijali emocionalne, socijalne inteligencije na toj visokoj razini, isto kao što se događaju i biološke promjene i kad uzmemo sve to zajedno u obzir naravno da li dolazi do takvih promjena i, na, i u psihološkom smislu. Dobro. A recite mi kako bi trebalo odgovarati zapravo na otpor novih ideja jer naravno vrlo često u hrvatskoj se događa otpor na takve nove ideje i je li nasilje ikad rješenje prema nečemu što se nama ne sviđa i zbog čega ljudi uopće pružaju otpor ovome pa ja ne bih rekla samo da u Hrvatskoj postoji otpor novome. Otpor novome je nešto što je usađeno u nama. Jako je važno da shvatimo zašto se to događa. Dakle, mi svi živimo u nekoj našoj komfort zoni. Imamo osjećaj sigurnosti u našoj komfort Ako mi netko postavi nešto drugačije, nešto što ja ne smatram svojim normalnim ja se bojim da će mi maknuti tu moju sigurnost. I prilikom toga osjećam strah i naravno da pružam otpor nečemu čega se bojim. Tako da to treba imati na umu. E sad na to možemo odgovarati edukacijom. Dakle trebali bi poznavati sebe i svoja ponašanja i zašto se to događa dakle kad ja primijetim da mene nešto smeta da se nečega možda bojim ili imam neku drugu emociju uopće trebam to povezati sa sobom zašto se to meni događa koja je to točno emocija znači potrebno je prepoznati emociju i sukladno s njom djelovati što preporučujete gdje bi se trebalo početi s obrazovanjem u kojem stadiju razvoja i gdje bi se to obrazovanje najefikasnije moglo provoditi da li je to u školi ili više u obiteljskom okruženju uh, pa Mislim da bi čak od vrtičkog. Od vrtičke dobi to trebalo krenuti, jer već tada smo mi u interakciji sa, sa društvom i već tada mi razvijamo neke naše prve emocije. Znači, da, da djeca prepoznaju koje emocije osjećaju, da, da se nauče nositi sa tim emocijama, da se nauče kontrolirati impulse, da se nauče socijalnim vještinama. Dakle, to bi sve trebalo krenuti od vrtičke dobi još. A paralelno bi se trebala odvijati i edukacija za roditelje o adekvatnim vještinama odgoja. Je li tlačenje individuuma ikad bilo korisno? Jesmo li mi kao ljudi protoproduktivni kada to vršimo? E, pa tu se sad moram opet vratiti na ono što sam bila rekla, na taj osjećaj e, ugroženosti, odnosno micanja sigurnosti. Iz tog razloga se događa da preusmjerimo svoju energiju na individu. Osobi je to potrebno jer ona pritom osjeti svoj mir. Znači šta se dogodi? Ja vidim da se u mom gradu dogodila neka strašna tragedija osjetim nesigurnost, osjećam se ugroženo jer se to dogodilo u mojem gradu i radi toga moram detektirati po svojim nekim kategorijama i zaključiti što se dogodilo. Ako ja detektiram da je to neka grupa ljudi koja je drugačija od mene, ok, to nisam ja, to se meni ne može dogoditi, to se događa tim grupama. I tu ja jako brzo dolazim do nekih svojih zaključaka i uspostavljam ponovno svoj mir. Kužite, zato e, naravno da to nije korisno za društvo, ali je korisno za tu individu da bi si povratila svoj mir. Mislim, mi naravno ne možemo tako jednoznačno, jednostavno objašnjavati neka složena ljudska ponašanja i to bi trebali imati na umu, e, ali opet kažem da bi uopće došli do toga potrebna nam je edukacija. Možete li sada malo komentirati događaje koji su se odvijeli na večer nedavnog ubojstva u našem gradu? Pa ovako, ja baš se ne osjećam kompetentnom komentirati nešto gdje nisam sudjelovala. Čak što više ja nisam nikad niti bila na tom, na tom mjestu. S druge strane, čak i da sam bila tamo, jako, jako bi bila oprezna u iznašanju svog mišljenja, svog sjećanja i svojih zaključaka. Vi da samo malo zagrebete po površini informacija o ljudskom pamćenju veoma će vam brzo biti jasno koliko je naše sjećanje krhko pa bi ja onda ovo pitanje iskoristila samo da, da napomenem javnosti i da ih malo educiram u tom smislu da postojanje efekta odnosno pojave lažnih sjećanja Lažna sjećanja su vezana uz epizodičko pamćenje, a to je pamćenje koje mi imamo o nekim situacijama i ovisi o našem iskustvu. Brojna istraživanja su dokazala kako u tim slučajevima mi smo skloni jako velikim pogreškama. Dakle, lažno sjećanje je sjećanje o nečemu što se pod a, uopće nije dogodilo, ili pod b, što je dosta iskrivljeno od realiteta, znači onoga što se dogodilo. E, tako da, s obzirom da je to dosta e, sklisko područje, ja bi e, zaključivanje o svemu tome prepustila stručnjacima, vještacima koji će imati relevantne informacije. A zašto onda ipak ljudi recimo na društvenim mrežama imaju jako veliki nagon da komentiraju situaciju ili da osuđuju ljude u tom mm -hmm. slučaju? Pa, e, zato jer nisu osvješteni. <laughs> ne, ne poznaju toliko ljudsko ponašanje, a žele sebe zaštititi. E, dakle, žele dokazati da oni nisu takvi, da nema slučaja u kojem bi oni tako nešto mogli napraviti i žele uspostaviti opet neki svoj mir, neki osjećaj sigurnosti. Znači ja to osuđujem, to je daleko od mene, to se ne može dogoditi meni niti nikome oko mene i ja sam upot, opet uh, uspostavila neki svoj mir a isto tako potiču i na strogo kažnjivanje tih ljudi zašto zapravo se na neki način iživljavaju na tim pojedincima iako ih niti ne poznaju a niti su izvan medijskog prostora upućeni u te osobe niti u sam slučaj da e, kažem jednostavno mi smo jako lako skloni osuđivati e, jako lako dolazimo do nekih zaključaka e, taj fenomen se naziva kognitivna škrtost gdje mi nemamo kapaciteta niti vremena radi nekih svojih životnih problema e, istraživati, e, proučavati što se zapravo dogodilo da bi mi uspostavili neki svoj mir, mi zaključimo po nekom našem iskustvu i nekim našim kategorijama koje mi imamo. Aha, oni su alternativci, bez veze, mogli su biti bilo šta, ne, ne znam koje još, rokeri. <laughs> uh, oni su mladi, uh, oni imaju poremećaj, to je daleko od mene, to je sve jako za osudu i to se mora kazniti jer ako ja smatram da je to jako za osudu, onda sam ja dobra osoba. Razumijete? Znači, ja osuđujem to i ja sam dobar. A niko zapravo nema tu dublju introspekciju o sebi, nego se zaključuje samo na toj površini. Isto tako, kruže glasine i bilo je donekle potvrđeno od određenih stranaka da je nakon napada bila i žrtva ponižavana. Kako to komentirate? Uh... Znači, bilo je fizičkog napada, uh -huh. ali još je bilo nekih dodatnih akcija od strane nasilnika ako se događa da napadač ima potrebu na neki način još dodatno omalovažiti žrtvu to može značiti da želi osjećati na neki način nadmoć nad tom osobom no nemojmo zanemariti teoriju socijalnih grupa dakle mi kad smo u grupama nemamo isti osjećaj odgovornosti kao kad djelujemo sami kad je uz mene još desetero osoba koje do, proživljavaju isto što i ja, onda to nema svake isti osjećaj odgovornosti, nego se ta jedna odgovornost dijeli na svih nas deset. I ja nemam potrebu na bilo koji način tu reagirati, jer ako on nije reagiral, zašto bi ja reagirala? Kako to da su drugi gledali napade na žrtvu i isto tako snimali, a nisu zvali nikakvu pomoć, niti hitnu pomoć, niti policiju? Pa, to je upravo ovo što sam vam rekla to se naziva efekt promatrača dakle tu se odgovornost dijeli na više ljudi i onda ja naprosto nemam taj osjećaj odgovornosti isto tako tu mogu postojati iracionalni ali bome i racionalni strahovi ako se radi o nekom teškom fizičkom obračunu a ja krenem pomoć šta će se meni dogoditi u tom slučaju. Tako da ako uzmemo u obzir te dvije stavke, vrlo je vjerojatnije da će se ljudi ponašati da se to njih ne tiče ili će samo postojati u toj situaciji, nego, nego da će bilo kako reagirati. A ima li način da napravimo ljude hrabrijima onda. Naravno, edukacijom. <laughs> redovitom edukacijom, poznavanjem ljudskog ponašanja. Ja, ja nekako mislim da u današnje doba ljudi više znaju o kompjuterima i poznaju kompjuterske algoritme nego što znaju o ljudima i ljudskom ponašanju. Tako da definitivno mislim da bi se trebali vratiti nekako na nas. Što općenito potakne čovjeka na nasilje i zašto on postaje nasilon? Pa možemo nekako generalno reći e, da neki osjećaj ugroženosti nas, e, nas potiče na nasilje. Dakle, kad, e, kad mi mislimo da nama nešto e, prijeti, nešto životno opasno, e, tu se događa onda osjećaj straha. A strah je jedna od osnovnih emocija koja je nama evolucijski usađena i ona veoma ima neku svoju svrhu, a svrha je to da mi ne umremo kad osjećamo strah, u nama se probude mehanizmi i fiziološki i psihološki koji nas pripremaju na suočavanje sa opasnošću. To se naziva fight or flight mehanizam u kojem mi smo fizički spremni pobjeći ili se boriti u toj situaciji. Ako to što sam sad rekla uzmemo zajedno sa nerazvijenom kontrolom impulsa i sa smanjenom tolerancijom na frustraciju veoma lako se može dogoditi da osoba pređe tu neku adekvatnu granicu i postane fizički, fizički nasilna. A kako se zapravo mi možemo boriti protiv toga u sebe? Pa možemo se boriti tako da se upoznamo, da naučimo kako kontrolirati naše impulse i da se naučimo biti tolerantni na, na frustraciju opet ponavljam to znanje jasno mi je nemamo baš od kud dobiti i to je falinga koja je u našem društvu da je poznavanje ljudskog ponašanja ekskluzivno za psihologe psihijatre i druge koji se bave sa ljudskim ponašanjem tako da je to definitivno prva stvar na kojoj bi mi trebali raditi Trenutno se isto tako govori o ukidanju grupe kulturana. Je li to rješenje ili je to samo lakši način svaljivanja krivnje i jednostavno makivanja određene društvene skupine koja je omražena od status quo. Svakako, ja, ja, ne vidim baš kako bi puno pomoglo da se zatvori ta udruga ili kafić što li je to već, kako bi to spriječilo bilo kakva daljnja nasilja. Nasilje će se događati u parku, u stanu, na cesti nasilje nije ovisno o mjestu nego o osobama e, tako da zatvaranjem time meni se to čini zapravo kao stavljanje flastera na otvorenu ranu a potrebno je puno puno više da bi se iskorijenilo samo nasilje e, i nekako kao da bi se zamazalo oči ali skupinama koje, e, koje naprosto nemaju kapaciteta dubljeg razumijevanja cijele problematike. Isto tako pričalo se o drogama. Jesu li one isto nekako utjecale na događaje? Ili su, on, ili su one stvarno? Kap koja je prelila čašu? Ili su isto oni način da svaljujemo krivnju na nešto što je e, omraženije od društvu, ali isto tako i ugodnije za prihvatite? E, droge jesu facilitatori, što bi značilo da one e, popuštaju naše granice. Ako to uzmemo u obzir, e, možemo reći da nam to na neki način otvara vrata nasilju. No, e, po, kad bi to bilo jedino, kad bi to bila jedina varijabla koja bi utjecala na samo nasilje, onda bi svaka osoba koja je ikad probala drogu e, bila potencijalni ubojica i nasilnik. Tako da naravno da nije to baš tako jednoznačno. Zločin sam je neizbrisiv, no je li mržnja rješenja prema tim osobama? Je li omaložavanje počinitelja rješenje ili ipak ima nečega u humanosti u obrazovanju? Da bi mi uopće mogli razumjeti nešto i biti humani, potrebno je da se o tome educiramo. Naravno da mržnja nije rješenje. Mržnja ponovno potiče neke negativne emocije, dok razumijevanje i empatija potiče e, n, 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 razumijevanje i neku dublju povezanost sa samom problematikom. E, edukacija je ono što nam je nužno. A jesu li zatvorske kazne uopće rješenje? Ima li smisla poslati recimo neku umobolnu osobu u zatvor ili neku mladu delikventnu osobu u zatvor? Pa, uf, tu smo sad na sliskom terenu. Gledajte, kad neko počini zločin, bilo kakve vrste kazna je potrebna, naravno. No, tu je veoma nužno ispitati koji su sve, što je sve utjecalo da to ispadne tako kako je ispalo. Koliko je meni poznato, ako neko ima neki psihijatrijski poremećaj, Uh, oni onda idu u specijalizirane psihijatrijske ustanove, kaznionice. Znači, nije to odmah jednako zatvor. Ali kažem, opet to su sad... Uh, to je sad sklitski teren o kojem se odlučuje s obzirom na specifični slučaj. Ne bih htjela nikako povezivati ovo što ja sad govorim sa onime što se dogodilo, jer ja te osobe nikad nisam vidjela, nisam ih vještačila, niti ne znam da li njima nešto je ili nije. Dakle, s obzirom na specifične ličnosti i specifični događaj se zaključuje radi li se o e, psihijatrijskom slučaju i kolika je zapravo razina odgovornosti te osobe. Dobro, i za kraj, imate li kakve savjete za roditelje, ali isto tako i za mlade? Ovako, prvo bih voljela apelirati na društvo e, da možda probaju ne zanemarivati nasilje. Znači, kad vidite da se događa nešto, što nije uobičajeno, što spada u atmosferu nasilničkog ponašanja da na to reagirate. Jedino tako ćemo moći zapravo se izboriti e, i utjecati nekako općenito da se to nasilje e, da se makne, da, da jednostavno se smanji, naravno uz adekvatnu edukaciju. E, s druge strane, što se tiče roditelja, pa njima bi poručila da je u redu biti zbunjen i izgubljen, no tako dugo dok vi imate neki odnos sa djetetom, to je u redu. Znači, budite blagi prema djetetu i puni razumijevanja, ali isto tako budite blagi prema sebi. Voljela bi tu još istaknuti i prepopustljivi odgoj, Znači, s jedne strane imamo prestrogi odgoj, s druge strane imamo prepopustljivi odgoj. A ako je odgoj prepopustljivi, ako nema nikakvih granica, posljedice takvog odgoja mogu biti još gore nego što je ovaj strogi odgoj. Tako da tu bi trebao postojati balans ljubavi, razumijevanja, podrške, ali i uspostavljenih granica i usađenog osjećaja odgovornosti u dijete. Što se tiče nekih savjeta za mlade, pa njima bi rekla da nisu sami, da uglavnom adolescenti u toj dobi se osjećaju čudno, izolirano, drugačije od društva i da je to sasvim normalno. Hvala Bogu pa danas sve više ima psihologa po školama, što osnovnim, što srednjim i oni su tu da vam pomognu, slobodno im se obratite i generalno bi voljela reći da odlazak od psihologa ne bi trebao biti nikakav bauk i da bi nam da težimo tome da nam to postane normalno. Jer ako vi kad vas boli grlo idete kod liječnika da to zalječite, to je u redu. Jer znate da ako budete ignorirali to, da će se nešto loše dogoditi. Ista stvar je i sa nekim psihosocijalnim poteškoćama. Ako vi ignorirate svoju tugu, strah, brigu, osjećaj neke nepodobnosti, ako to kod vas dugo traje, a vi to ignorirate, to može prerasti u nešto puno teže. A sa nekoliko odlaska kod psihologa se veoma lako to može izbalansirati. Eto. Lijepo. Hvala vam. Hvala vam. Ovo je, to, ovo je bilo sve od nas hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći puta